Prvi redovni izbori u Hrvatskoj bi se trebali održati tek za 2 godine, no oporba zaziva prijevremene parlamentarne izbore. Kako bi u tom slučaju prošli i stranke i političari, otkriva novi krod Demoskop koji je ekskluzivno za RTL provela agencija Promocija Plus. Pa Damira, kakav je rejting stranaka i političara u travnju? Od redovnih izbora bilo je na političkoj sceni velikih promjena u samim strankama, pa bi se u slučaju novih izbora zasigurno karte nešto drukčije posložile u parlamentu, ali prvi izbor među građanima i dalje je isti. Vladajući HDZ bira najviše ispitanika, više od četvrtine. Slijedi SDP koji se znamo u međuvremenu raskolio, pa ovo i nije toliko loš rejting, vidimo 17%. Platforma Možemo je proteklih 5 mjeseci bilježila pad rejtinga, sada blago rastu i ostaju treća snaga, i to s gotovo 13%. Most je rastao na krilima referendumskih inicijativa, ali posljednjih mjeseci rejting im pada. Sada je nešto iznad 10%. Značajniji pad vidljiv je pak kod Domovinskog pokreta koji vodi vukovarski gradonačelnik i sada su na oko 5%. Ostali su daleko, HSS niti 2%, a Centar vidimo još niže. Slijede Fokus pa IDS, a sve ostale političke stranke su ispod 1%. Prostor za pridobivanje birača raste, neodlučnih u našoj zemlji je više od 17%. A od ožujka prošle godine predsjednik Milanović je najpozitivniji političar, a na toj poziciji je i sada, iako mu rejting pada. 22% u travnju ga smatra najpozitivcem. Rejting pada i njegovu najvećem rivalu, premijeru Plenkoviću, koji je sada na 15,5%, ali i on je zadržao srebro na ovoj ljestvici. Daleko od ovog vodećeg dvojca u državi, koji doduše jedva razgovaraju, je gradonačelnik Zagreba s vidimo 5,5%. Slijede ministar financija Zdravko Marić, pa onda Sandra Benčić, Marija Selak Raspudić, a onda i Božo Petrov. Splitski gradonačelnik koji je dao ostavku i odmah krenuo u kampanju za istu poziciju je na 1,1%. Još niže su 2 SDP-ovca, Peđa Grbin i Arsen Bauk. Nitko je tražen i u travnju. Gotovo četvrtina ispitanika poručuje da je najpozitivniji političar baš nitko. Odlazimo i na neprestižnu ljestvicu čiji vrh drži isti duo, ali obrnutim redosljedom. Prvi izbori u travnju je premijer Plenković, koji je gotovo 28% smatra najnegativnijim političarom. Drugi izbor je predsjednik Republike s gotovo 18%. Onda dugo, dugo nitko, pa ponovno Milorad Pupovac, a onda i ministar zdravstva Vili Beroš. I Beroš, a posebno Mario Banožić, koji je sljedeći, mogli bi napustiti vladu, jer je premijer znamo najavio rekonstrukciju oko koje se očito i sam lomi. Slijedi Tomislav Tomašević, onda i Zlatko Hasanbegović, a onda i još jedan ministar, Tomislav Ćorić, koji je navodno i ponudio Plenkoviću odlazak iz vlade. U top 10 negativaca u travnju su ušli i predsjednik Sabora i Mostov Nikola Grmoja. Znakovito, ali ovdje nema članova vlade protiv kojih se provodi istraga, ni Miloševića, ni Aladrovića. Da su svi političari negativni, stav je 12% građana. A da su u školi, rekli bismo da su svi popustili, jer građani koji političare i biraju, glavnim su institucijama dali nižu prosječnu ocjenu. Pantovčak je na dobar 3, a Banski dvori i Sabor na dovoljan 2. I završavamo sa smjerom kretanja zemlje, gdje gotovo 68% smatra da idemo u pogrešnom smjeru, a optimističnih je manje od 19%. Očekivano, pesimističnih je najviše u redovima birača oporbe, ali i 35% HDZ-ovih birača smjer kretanja zemlje ocjenjuje pogrešnim. Pri tome je ruska invazija na Ukrajinu za građane uvjerljivo najvažnija tema, koja je svrha pogurala baš sve domaće teme i probleme.